reći da mi je izuzetna čast da ime monsignora Marina Srakića, nadbiskupa Đakovačko-osječkog, mogu pozdraviti ovaj cijenjeni skup. Naime, ovo su moje riječi, nisu njegove, ne, ali dobio sam dopuštenje i rekao mi je da u njegovo ime pozdravim ovaj skup. Naime, govoriti na našim prostorima o praštanju i pomirenju uistinu je težak i nezahvalan posao. Ratna sjećanja i tragedije koje su zadesile mnoge naše obitelji i pojedince još su uvijek svježe, a pokušaj osporavanja, čak opravdanosti i dostojanstva Domovinskog rata, često nedorečene izjave koje vode izjednačavanju žrtve i agresora, te povremene nepravedne i paušalne prozivke naših branitelja samo otežavaju proces normalizacije odnosa i pomirenja na našim prostorima. Ovo je sva osječka mladost koja je dala život za ovaj grad, a ima ih još. Upravo iz razloga ovih velikih žrtava, razaranja i gubljenja života, podupirem da se Rekom osnuje, jer imamo mi komisija na cijeloj teritoriji bivše Jugoslavije, raznih komisija i državnih koji se sastaju. Ja sam bila član Međunarodne komisije za traženje nestalih godinama i radila i znam kako te komisije rade ili kako ne rade i tko su te osobe koje uđu u te komisije. Tako da nije bilo nas koji smo se samo organizirali udruge nestalih ili ubijenih, invalida i tako, da mnoge stvari ne bi izašle na površinu, ne bi se znalo, ne bi ušle mnoge stvari u zakon, ne bi se, ajmo reći ću blago, malo toga znalo što se događalo. Ali ono što mislim da je strašno važno i zbog čega sam ja u koaliciju prigrlio i ovu inicijativu promatram kao nešto što je jako važno, to je da se zabilježe žrtve. Mi imamo zabilježene djelovanja, ako nađemo topničke dnevnike imat ćemo i to. Imamo zabilježene televizijske emisije, imamo zabilježene huškače, imamo zabilježene novinske članke. Sve u ovom ratu je zabilježeno, jedino nisu žrtve nigdje zabilježene. Moja je želja i moje silno nastojanje da se pokuša iskazima žrtava dati prostora, a vjerojatno će se uvijek naći neko ko će iz nekog interesa tumačiti to na neku svoju, na svoj način i kreirati iz toga neku svoju istinu. Ja mislim da je interes svakog građanina ovog društva Srbije, Bosne i Hercegovine, da se konačno razgovara otvoreno o tome, da se utvrde nekakve činjenice i da se jednom konačno ta stranica povijesti zaklopi. Što se događa u situaciji kada društvo i pojedinci, institucije nisu spremni suočiti se s time? Evo vidimo, još uvijek pričamo o stvarima koje su se dešavale 40 i neke godine. Da je bilo spremnosti prije 50 godina to rješavati, vjerujem da bi mlade generacije bile danas educiranije, da ne bi bilo ustaških povika na stadionima hrvatskih nogometnih klubova i tako dalje. Dakle, u svakom slučaju zaplovimo punim jedrima u ovu priču. Apsolutno da je potrebno utvrditi činjenice da se ne bi baratalo recimo sa ovako najbanalnijim primjerom da je u Osijeku bilo, 1100, pa 1400, pa 1700 žrtava rata, a onda iz Osječke bolnice koja je vodila evidenciju o tome izađe podatak da ih je bilo 430 i nešto ili 470 i nešto. Dakle, po 4 do 5 puta su razlike u tumačenju kako kome treba tako barata brojkama. Zato nas i raduje da ovaj Rekom, kad bi uspio barem pronaći sudbinu jednog zatočenog i nestalog iz Vukovara ili iz našeg kraja i licu pravde privesti jednog zločinca i sa dokazima, naravno da bi mi to Vukovarci pozdravili. Ono što je, mislim, ključno u funkcioniranju takve jedne institucije, pitanje njene mobilnosti. To znači, ne može se očekivati da žrtve
idu na neka vrata, žrtvi se mora prići. U tom smislu, u tom organizacijskom sustavu mora se u startu promišljati da to mora biti dovoljno mobilno da se žrtvi priđe ma gdje ona bila. Mislim da ono što je priča iz Južnoafričke republike učinila za društvo u smislu čišćenja tih rana, da je puno važnija od materijalne situacije konkretnih žrtava. Zaista mislim da je puno bitnija priča da su ljudi na kraju krajeva i sami sudionici apartheida da su rekli da, radili smo to i to je bilo zločinački i da, kajemo se zbog toga. Znači imamo žrtvu pojedinca, imamo žrtvu grupe, ali imamo i žrtvu institucije. Koji će to mehanizmi biti kada u takvom jednom istraživačkom procesu bude pitanje institucionalne žrtve? Žrtva koja je proizvod institucionalnih, ne govorim o namjeri, nego o činjenici da je žrtva, odnosno da je zločin ili neko krivočno djelo učinjeno u okviru institucije. Niko nije spomenuo ratne zločine u Osijeku. Kao da se, šta nas je zaborav spopao. Mi ne pamtimo da se to dešavalo. Ili sami sebi nećemo priznat. Ja ne znam, u ovoj državi niko nije postavio pitanje, a gdje su te obitelji, šta je s tom djecom? Jesu ta djeca išla u školu? Jesu ta djeca, jel imaju sad posao? Jesu imali uopće šta jest? O tome niko nije vodio računa. U mojoj ulici ima 33 kuće. Sve su razbijene, od prve do posljednje. Svi su dobili ratnu odštetu, samo ja na to nisam imala pravo. Just to say to you that I deeply appreciate listening to the many insights and experiences that you have shared this evening. Samo bih vam htio reći da izuzetno cijenim sve ono što sam čuo, sve one uvide, iskustva i priče koje ste podijelili sa nama. And I've gained so much from listening to you, and I would simply encourage that all sectors involved, the monitors, the lawyers, the media, all sectors of civil society have a very important role to play in the objective that we have been discussing this evening. I htio bih vam samo naglasiti da ono što sam ja shvatio i zaključio je to da je vrlo važno da svi sudionici u ovom procesu koji monitoriraju svi aspekti civilne scene koji će biti uključeni u taj rad i odvjetnici trebaju biti agilni i pratiti zbog ciljeva koje ste si postavili cjelokupni proces. I've been greatly enriched by this experience, and I want to deeply thank everyone who invited me and everyone who came here today. And certainly I carry you and the dream for peace, reconciliation and justice for this area in my heart and in my prayers. Thank you. I htio bih vam reći da sam izuzetno obogaćen svime što ste rekli, da vam se zahvaljujem što ste me pozvali i da sam zahvalna što sam došao i mogu vam reći da ću vas nositi zajedno sa ovim snom koji dijelite o miru, o pomirenju i o pravdi duboko u mom srcu.